Paljnici Marija, dragi hrvatski domoljubi, došli smo ovdje na mjesto četničkih zločina od 41. i 91. Gospodin Dražen je rekao sve što je trebalo reći. Dođite, podržite nas da spriječimo zločine, jer ako ne spriječimo ovdje danas, sutra postoji mogućnost drugih četničkih zločina. Četnici se nisu primirili, oni svoju vojsku naoružavaju i pripremaju se u Srbiji za pohod na Hrvatsku. Oni održavaju još uvijek Republike Srpske dan državnosti. Oni su spremni i spremaju se za napad. Molim vas, dođite. Nije ovo Dražanova Hrvatska, ni moja Hrvatska, to je naša Hrvatska. I svi smo dužni dati obol. Dužni smo dati obol. Dužan je i Pupovac. Jer ako je i primio državljanstvo Hrvatsku, onda je mora biti spreman braniti Hrvatsku, taman da njegov rođeni brat napada Hrvatsku. Kao što jesu njegova braća napadala Hrvatsku i ubijali hrvatski narod. Zato, a on sudjelovao u agresiji. On je pripremao agresiju na Hrvatsku zajedno sa... Oni su na bojnom polju ratovali, a on je u gradu Zagrebu, gradu glavnom svih Hrvata. Zato dođite, pomolimo se ovdje i poklonimo se hrvatskim žrtvama koji su dali svoj život. Vjerujte, ja nemam što izgubiti. Nisam se bojao. U emigraciji pokušali su 4 puta me ubiti. Nije uspjelo. Dragi Bog nije tio. Jer ako je Bog s nama, ne može nas niko pobijediti. 90. godine, 91. kad su napali Hrvatsku, nismo imali nikakve šanse. Cijeli svijet je govorio, nema ništa. Baker, američki ministar vanjskih poslova, je rekao, napravite brzo kurzum schmerzenlos. Bezbolno. Međutim, podcijenili su hrvatskog vojnika, hrvatskog domoljuba, koji je u stanju, ako treba, da ga peku na radnju i na radnju ga peć, kao što su pekli gospodinetića. Svećenik gospodinetić je stric mog prijatelja Jerke gospodinetića, koji je sa mnom bio u Stuttgartu. Zato, dragi prijatelji, dođite, poklonimo se žrtvama. Ovdje smo na mjestu gdje je bila kapela i katoličko groblje. Tu se dođimo pokloniti tim žrtvama. A sad ćemo izmoliti jedan Otčenaš, jednu Zdrav Mariju za sve žrtve Hrvatske na području hrvatskog tla. Nije samo hrvatsko tlo današnja banana republika. Hrvatsko je tlo Srijem, Banat, Bačka, Bosna i Hercegovina. To je Hrvatska. Gdje se prvi hrvatski kralj krunio? Tomislav grad. Zašto se zove Tomislav? Zato što je se tamo krunio hrvatski kralj. Dakle, svi Hrvati, bili oni u Chicagu, u New Yorku ili u Zemunu, dođite, poklonimo se hrvatskim žrtvama. Spriječimo četnički pohod na Srb. Spriječimo to. Pupovac ne pomaže Srbima. On Srbe huška protiv oni s kojima žive. Ne možete raditi protiv države od koje primate plaću, koja je vaša domovina. Svaki onaj koji se rodio ovdje, to je njegova domovina. Otkud je on podrijetlo njegovo, to je uopće nebitno. A imaju u Srbiji onu uzrečicu, gdje god jedan srpski grob, tu je Srbija. I zato, braćo, spriječimo to. A sad ćemo se pomoliti u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetli na njima, počivali u miru, s nama su. S nama su.